Moje ime je Aleš Ekar, direktor sam brodogradilišta Iskra u Šibeniku. Napravili smo brod za pomorce koji spašavaju živote u najtežim uvjetima. Oni trebaju imati vrhunski i siguran brod. I baš to je SAR Iskra napravljen u tom brodogradilištu. Kako pomorci koji spašavaju živote vjeruju u iskrene proizvode, tako ja vjerujem u svoju ekipu. I sada ćem osobno ispred svih mojih suradnika osobno testirati to plovilo da vidimo šta sve može podržati. Super, uspjeli smo. Dokazali smo da razumemo potrebe krajnjih korisnika koji upotrebljavaju ovaj brod za plovidbu u najtežim uvjetima. Napravili smo brod koji je kvalitetan, vrhunsko napravljen i primjeren za plovidbu u svim uvjetima. Ja osobno i moja ekipa vjerimo da skupa sa pomorcima, hrabrim pomorcima, možemo spašavati živote na moru.